Dobar dan u Planeturi. Danas pričamo o Fjumanki, o Vrisku, najavit ćemo i gospođu ministarku, a na samom početku glazba. Naša gošća je Martina Majerle. Dobar dan. Dobar dan. Dan je. Iako je vani sve mračno, ali dan je još uvijek. I kod vas u studiju baš sam komentirala kako bi, kod da snimamo jednu noćnu, onako, jedan večernji show, isto bi bilo lijepo. Dojam noći. Evo, pozvali smo te, nekako ovu godinu možda svi žele nekako zaboraviti ili da što prije završi, s obzirom kakva je, ali ti ćeš je na kraju, ja mislim, pamtiti pak po dobrom, pa smo te evo zvali da zajedno s tobom se prisjetimo tih tvojih sretnih Hvala. Trenutaka. Hvala vam, ovo je zaista jedna neobična godina. Na početku kako je krenulo, svi smo mislili, mi muzičari, a većini je zaista vrlo teška i kritična situacija. Ja sam imala tu sreću da radim baš na HRT-u većinu svojih projekata kao vanjski suradnik, a oni su jedina televizija koja je nastavila dalje imati svoju glazbenu proizvodnju. Tako da smo imali vrlo užurbano ljeto i snimali smo i Zvijezde pjevaju i ova jesenska sezona sad najavljuje opet A stranu, jedno 6 emisija. Ali ono što recimo nije bilo uopće koncerata. Ja sam možda imala samo svoj jedan koncert i to u Ljubljani, solistički, samostalni. Nakon toga mislila sam sve će utihnuti, ali evo, kako su u pripremi već bila dva festivala, znači Večeri dalmatinske šansone u Šibeniku, 22.8. poslali smo pjesmu, ona je primljena još negdje u proljeće i kako je Mik dobio novi termin sad, 6.9. je bio, tako da ispalo u dva tjedna imamo zapravo dva vrlo bitna meni festivala, jedan u kojem sam se prvi put predstavila, osvojila 3. mjesto žirija i poslije toga 2 tjedna Mik osvojila 3. mjesto publike. Evo, možemo se osvrnuti na taj Šibenik, rekla si evo prvi nastup na festivalu dalmatinske šansone. Zanimljivo je da si poslala pjesmu na Čakavskom. Na Čakavskom, autorica stihova prekrasnih ljubavnih ženskih, onako bi rekla, je Marina Cetina, autor glazbe je Duško Rapotec Ute, s kojim već neko vrijeme surađujem i predložio mi tu jednu lijepu ljubavnu pjesmu. Naravno, na šansoni je jako bitan tekst, uglavnom u fokusu je uvijek taj tekst koji je odmah naravno prošao. Ja sam bila skeptična prema Čakavskom i mislila sam možda bi trebali ipak prevesti pjesmu, pošto ipak ide netno šire tržište, no onda sam shvatila da će izgubiti umjetničku vrijednost. I dobro je što to nismo napravili, pjesma je zadržala onako baš svoje lijepe stihove kakve ima, lijepu priču, a mi smo osvojili, evo zaista nismo znali što bi uopće dodijelili, rekli su ovo nam je kao dašak San Rema kojeg ste donijeli na festival, da li da vam damo za interpretaciju, da li da vam damo žiri. I na kraju su se odlučili objediniti tu jednu lijepu nagradu i autorima i meni i onda smo objedinili to u nagradu žirija i u toj konkurenciji, znači prvi je bio Neno Belan, druga D Obala i ja kao treća stvarno sam se iznenadila. Lijepe uspomene sa Šibenika baš. Evo, možda upravo zato što ove godine bilo malo festivala, odnosno skoro ih nije ni bilo koncerata, nekako je bio taj festival onako u žiži javnosti, tako da su i sve oči bile uprte tamo i nekako da. Čula je javnost za tebe. Eto, baš mi je drago. Baš mi je drago, kažemo uvijek koroni, onda kao što smo svi imali neku onako introspekciju, ja sam isto odlučila malo više posvetiti se sebi i svojim solističkim pjesmama, snimiti spotove za neke koje još uvijek nemaju. Kažem, zezali smo se neki dan upravo kad smo najavljivali, kad si me zvala u emisiju, rekla sam, Bože, u svim spotovima ću izgledat isto ako ih snimim sve u ovoj godini. Jednostavno, kažem, prije nije bilo toliko vremena, a niti moje neke želje, a sad sam odlučila više u ovim godinama posvetiti se sebi, jer mislim da to sebi dugujem i na neki način da izgradim i nadogradim tu svoju karijeru koju već godinama gradim isključivo kao prateći vokal s povremenim izletima u solo karijeru. Ali evo, ova godina možda bude zaista onda i prekretnica. Kao neka, ne znam, evo, utabamo staze, evo, tako. Evo, onda je vrlo brzo došao Mik, ali, ok, na Miku si ti već i nastupala i dobivala nagrade. Ja sam, recimo, miljenica publike, tako ću reći pod navodnicima, na Miku. Nije svake godine bilo tako, ali ove godine se zaista pokazalo tako, jer publika u Rijeci, kako je glasala ove godine, isključivo publika u Rijeci, isti broj bodova dodijelila i pobjedničkoj pjesmi Tedija Grubice i mojoj koja bila 3. plasirana. Naravno, ove godine su se zbrajali i glasovi Facebook, glasovi i glasovi publike koja bi gledala koncert. I jako rijetko se uopće desi da pjesme imaju isti broj glasova publike. Tako da, hvala riječkoj publici, evo, zaista još jednom od srca. Ja sam željela da se pjesma zaista čuje u više gradova. Trebalo biti Crikvenica, Novi Vinodolski, Pula, jednostavno, Krk opet, što je jako lijepo, baš grad Krk na Krku. Pričekat ćemo, ja se nadam, neku drugu godinu, a ja se nadam do tada da će pjesma zaživjeti, već je zaživjela u radijskom eteru. Mi glazbenici sad najviše i računamo na radio i na televiziju upravo kao jedino sredstvo promocije, pošto će koncerti, vidim, biti i dalje ograničeni.
Evo, to je kako došlo do suradnje sa Klapom Tić. Sa Klapom Tić. Ja sam ih jednostavno zamolila. kako je autor glazbe, moram spomenuti autora glazbe Roberta Grubišića za pjesmu Dajem ti besedu i Roberta Pilepića, autora teksta. Oni su već surađivali s Klapom Tić, a meni je dosta dugo bila želja i jako lijepa pjesma mi je upravo od Klape Grobnik i Lidije Bačić Ne moram kontra sebe. I već dugo sam željela imati jednu svoju klapsku pjesmu s jednim lijepim, isto tako ljubavnim tekstom, ovo je valjda ljubavna godina. I teški su se odmah odazvali. Evo, hvala im još jednom ovim putem. Još nam preostaje samo da snimimo spot, pa evo, doći ćemo ga pokazati ovdje na vašoj televiziji. Dakle, tebe sad očekuje ova jesen, nekako posvetit ćeš se snimanju spotova, vjerujem, samo vjerojatno čekaš neko ljepše vrijeme ili neki kišni bude. Čekamo ljepše vrijeme jer su pjesme tako lijepe, ljubavne, onako nose jednu lijepu, toplu poruku, tako da trebali smo možda i prošli tjedan, ali ne, nije se stiglo, tako da mislim da ćemo kad prođe sad ovaj prvi jesenski val, onda malo otići na otoke, vidjeti neke lijepe lokacije, snimiti, a možda predstoji i Međimurski festival gdje sam prije 2 godine isto također prvi put u 11. mjesecu nastupala i osvojila nagradu interpretacije. Pozvana sam i ove godine, tako da je to još nešto što je u planu. A i naravno na HRT-u sad kreće, kažem, A strana, snimanje A strane jesenske sezone, što je moj, kako bi rekla, stari klasični posao od kojeg i živim. Evo, dakle, kakvi su onda planovi što se tiče te samostalne karijere? Je li više uopće moderno izdavati albume ili je to danas i nepotrebno s obzirom da je sve nekako dostupno na internetu? Da, danas se uglavnom ide single za singlom, pjesma za pjesmom i uglavnom se sve izda digitalno. Čak kod nas i nije to toliko još zaživjelo, to su određene servisi, streaming servisi se tako zove, gdje ljudi mogu preko interneta skinu određenu aplikaciju, onda slušaju pjesmu, mogu ju i downloadati, odnosno skinuti u mobitel, ali uglavnom, vidim već u Sloveniji je to dosta zaživjelo da uglavnom ljudi imaju te aplikacije na mobitelu, takve streaming aplikacije i onda preko toga slušaju glazbu. Nitko više zapravo ne skida toliko, kako bi rekla, ono protuzakonito što se kaže. Čak i YouTube je malo zamro po tom pitanju. Uglavnom, to je ta moderna verzija. Sad, kod nas ljudi još uvijek nisu toliko navikli. Mi najviše i profitiramo upravo od takvih aplikacija jer se to nama plaća preko autorskih izvođačkih prava puno više nego recimo kad se skida, naravno, piratski se ništa ne dobije i recimo YouTube dosta malo, ali ove neke aplikacije su već dosta financijske zaživjeli, može se nešto recimo utržiti i na taj način u ovo vrijeme kad nam je zabranjen rad, odnosno nije zabranjen nego ograničen, možda bi se moglo nešto i tako zaraditi. Ali uglavnom i dalje su tu najbitniji taj kontakt s publikom, to je ono što internet recimo ne može pružiti, zato bi mi voljeli dalje raditi koncerte. Ali kako je nastupati tako pred, sad je to trećina publike u prosjeku s obzirom na ove epidemiološke mjere, onako kad se pogleda poluprazno gledalište? Pa ovako, nekim izvođačima to čak i dobro dođe, ja bih rekla. Najviše su stradale upravo velike produkcije. Ja pjevam često i sa Zdravkom Čolićem, trebali smo imati isto veliki koncert na Ljetnoj pozornici. To je već sve za godinu do dvije unaprijed otkazano. Mislim da je njima zaista najteže i oni će morati ići na neke manje varijante. Evo vidimo i Toni Cetinski pruža svoje DJ usluge i tako, ljudi se snalaze. Nije najteže velikima jer je jako teško sad odjednom tražiti da ti jako malo publike dođe na koncert kad su jednostavno prepopularni. Tako da, ne znam, evo, vidjet ćemo. Mislim, do sad nismo previše istrpili. Ovako kad gledam, imali smo i ljeti koncert Masima Savića na Ljetnoj pozornici. To je bilo jako lijepo. 700 ljudi na koncertu, sjedećih mjesta, onako po paravima, dvoje po dvoje. Dakle, može bilo se je ubiti. Romantično zagledati. Ali evo, s obzirom da si ti navikla i puno putovati, puno nastupati, evo, koliko se tvoj život promijenio? Ok, rekla sam sad na HRT-u, ali opet je to nije svaki dan. Pa da, ovako, više se promijenio unutar Hrvatske. Čak se neka, sveo se i na ono zonu jedno vrijeme zaista Opatije. Opatija Matulji. Otkrila si Opatiju. Matulji. Da, onako najduže bi išla do Plodina, do granice s Lovranom. To su Plodine, pa bi onako malo šetali uz more. Evo, ja sam se zaista naputovala u životu, tako da moj komentar je nedavno isto bio, pa da i moram putovati Hrvatskom cijeli svoj život, bilo bi mi dalje lijepo da otkrivam ljepote naše zemlje. Ali da će nam svima vjerojatno faliti da ne možemo ići van, sigurno hoće. Prije svega zbog drugačijeg mentaliteta. Evo, ja znam jako puno ljudi koji vole da trsta otići samo na kavu. Jednostavno im je dan ljepši, osjećaju se drugačije kad imaju vremena. Ja jako volim recimo Ljubljanu, ali mislim da se sve to može još uvijek sa nekim potvrdama, dozvolama. Ako imate dokaz da idete nešto odraditi, može se organizirati.
Evo kaj, jesi razmišljala možda o nekom backup poslu, B poslu ili... Još uvijek razmišljam. Ja sam ove godine proširila svoj obrtnički posao. Ja sam nedavno otvorila svoj obrt Majerle Music, a ove godine sam ga u toj koroni pretvorila i u nakladništvo. Tako da sam sam svoj izdavač i upravo sam danas dobila i službenu potvrdu i ugovor je stigao iz Zagreba. Tako da ja mislim proširiti svoj posao, baš više se skoncentrirati isključivo na sebe, ali da jednog dana radili smo svašta u životu, tako da nije isključeno da kako bude tržište nalagalo, kako bude situacija, možda budem proizvodila, ne znam, dezinfekcijska sredstva Majerle Music i tako. Evo, važno je biti nalažljivo u svakoj situaciji. Evo, želim ti sreću u tim svim tvojim planovima. Hvala. Dakle, kad spotovi budu gotovi, vidimo se. Hvala. Znači, čekate puno posla. A mi ćemo sad pogledati Volim kad si tu. Jesi rekla to s kim si surađivala? Da, jesam. Inače, dobro, ovo je snimka uživo što ćemo sad vidjeti. Rekla sam Marina Cetina, autorica teksta, i Duško Rapotec Ute, autor glazbe. Hvala ti, ja mi se vidimo, eto. Hvala na pozivu. Hvala. Pogledat ćemo sad Volim kad si tu. Volim kad si tu i onda kad te Volim kad si tu, poklesaj te.